Pada još uvijek kiša. Damir, kako je stanje vani? Mi smo ovdje zatvoreni satima. Padalo je cijeli dan i obilježilo ove izbore. Jaka kiša i jugo, ali idemo mi provjeriti kakva je situacija na Trgu Svetog Marka. Cijeli dan je Kristina Bojić. Vidim, pada kiša kod nje. Proanalizirat ćemo za kraj ove rezultate. Evo nas, na Trgu Svetog Marka. Kristina, dakle, osim ove kiše, juga, sada već znamo da je u drugom krugu Kolinda Grabar-Kitarović i Zoran Milanović, odnosno prema osvojenim rezultacima Zoran Milanović pa Kolinda Grabar-Kitarović. Netko od njih dvoje ovdje će u veljači imati inauguraciju. Da, Damire, tako je. Sada je sasvim sigurno tko ide u drugi krug. No, s obzirom na ovu tijesnu razliku, vjerujemo da će se u drugom krugu u kampanji voditi borba gotovo za svaki glas. Gledat će se ko će uspjeti više mobilizirati svoje biračko tijelo. Ali složit ćeš se vjerojatno i sa mnom da smo u onom prvom krugu mogli vidjeti i čuti svašta, razne uvrede, gafove, nepromišljene izjave. Najavljivale su se ustavne promjene, spominjale su se i izborne prijevare, obećavalo se prebrojavanje glasova. Znamo da su nas neki kandidati jako dobro nasmijali, ali ono što smo najmanje mogli čuti u stvari su sami programi svih kandidata. Ali večeras je, Damire, bilo dosta iznenađenja, zar ne? Bilo je tjesno cijelu večer između Zorana Milanovića i Kolinde Grabar-Kitarović, pa u jednom trenutku Kolinda Grabar-Kitarović i Miroslava Škore. Vidjeli smo tu podjelu na desnici između Kolinda Grabar-Kitarović i glasača Miroslava Škore. Apsolutno iznenađenje ovog prvog kruga je bio Dario Juričan, pogotovo nakon našeg sučeljavanja, jedinog sučeljavanja koje smo vidjeli, to na HRT-u. Da, uvjerena sam da će se ovi rezultati izbora analizirati sigurno u danima koji slijede, pa čak i u tjednima. Bit će puno posla za brojne analitičare, ali i za stožere svi kandidati, jer u stvari ovo dvoje kandidata u utrku za Pantovčak reče već sutra. Prepuštam ti ovu završnu analizu, vraćam se u Studio 7 i se vidimo za dva tjedna u drugom krugu. Hvala ti, Damire. Pogledamo dakle konačne rezultate. U drugi krug predsjedničkih izbora ulaze Zoran Milanović s osvojenih 29,57% glasova i Kolinda Grabar-Kitarović sa 26,64%. Podsjetimo, Zoran Milanović kandidat je SDP-a, još 12 stranaka koje ga podržavaju. U utrku za Pantovčak krenuo je sa prikupljenih 80.000 potpisa potpore, a u prvom dijelu izborne kampanje potrošio je 1.300.000 kuna. Smatra kako su ove ustavne ovlasti predsjednika sasvim dovoljne, ne bi ih mijenjao, a svoje najmoćnije oružje vidi upravo u svom govoru. I tu se mnogi analitičari slažu. U ovoj kampanji uspio se isprofilirati, nije se svađao, čak i priznao određene pogreške iz prošlosti. Iako je u stvari gotovo cijelu prvu kampanju, odnosno kampanju u prvom krugu, koristio za napade na aktualnu predsjednicu, nerijetko ističući njezine pogreške i propuste, večeras smo čuli potpuno drugačiju retoriku. Zoran Milanović kaže ratovi su gotovi, očekuje civiliziranu utakmicu u kojoj treba pobijediti bolji. S druge strane, Kolinda Grabar-Kitarović, kandidatkinja HDZ-a i još triju stranaka u drugi mandat, u utrku za Pantovčak krenula je sa 230.000 potpisa potpore, a u prvom dijelu kampanje potrošila je najviše od svih kandidata 2.700.000 kuna. Ona je u stvari u svojoj kampanji često isticala svoj program Hrvatska zna i mora bolje, ali se obračunavala i sa svojim protukandidatima. Večeras smo čuli, čestitala je svim svojim protu, odnosno su kandidatima, kako je rekla. Rekla je da je to bila bitka 10-1, ali je istaknula kako narod za predsjednika ne bira onoga koji se otuđi od naroda, već onoga koji se bori za njega. Kako god bilo, tko god od ovo dvoje kandidata pobjedi 5. siječnja, službeno preuzima i stupa na dužnost 18. veljače, kada bi se ovdje na Trgu Svetog Marka trebala održati i predsjednička inauguracija. Toliko za večeras s Markova trga.